znam što ćemo učiniti, evo. Ja samo znam da ću ovo sve raskopati. Jednostavno ja dok ovo ne raskopam, ja ne znam čemu se. Što je ovo, Vlaho? Šta je meni ovo treba? Reci nešto svojim prijateljima. Ma šta ću reći, ojadu se zabavio. Neđe je nešto pobjeglo. Ili su vrata kriva. Nešto je dobivam tu, a jesu. Znaš kako idu dole, lom je na vođe. Pa ti koliko dole ziva, pa nije on to ziva. Tugo nego. Gdje su pare otišle? Gdje sam pare bacio? Da, bi trebalo nešto 100% ravno, ljokin komad ploče, imamo kakva vrata tamo u garaži. Znaš što je tu problem? Možda je to sve pošlo, dobilo torziju, pošlo u dijagonalu. Znaš što bi trebalo? Ako neku ploču, tablu i da vidimo da ljubi brtva cijelo vrijeme. Cijelom površinom. To je krivo od oka kad gledam, kamoli sa ičim drugom. Oj, Bože, blažena. Nek je žič, gledaj žič. To sve nečemu služi. Da. Ovdje počera puca popu. Divno. Ma nije. Naljepnica to drži. Ali kako je diskretno ono lizno silikonom, to nije. Ođe, ali sve gdje vidiš ovo ođe neki problem. Gdje vidiš ovo ođe, neki problem. Evo stavio sam ovdje ovu šperploču vodootpornu. Sad ću ovdje od USB tabli skrojiti da bude ista visina. I ovdje ima 65 cm, a tabla je koliko? 62,5, 63. 3. Onda gledam, onda mi je glupo sta imali komadić tamo, opet glupo mi je komadić uvaliva ovdje. U stvari opet ide laminat preko, pa praktički bolje ne zbilja kako god i ispadne. Pa da, spojimo laminatu. Pa stavim ja ovdje od komada i gotovo. Tamo mogu staviti retaj na pur pjenu, malo uvatiti i gotovo, a mislim nije tolika tragedija. Mora biti mali fuš, mali može, veliki neće.
Dobar dan. Opa, lijepo je. Da. Treba obraditi ove oko prozora. I žođo kako je vode nastradalo. Ovo ću ja sad probati zakitovati to tu i ovo ovdje, vidiš. Tako kad budemo piturati da to izgleda ko novo. Vidiš, ovo dolazi ovako ovdje. Koliko se tamo vidi? Malo. Da, malo. Minimalno. Baš mini, da. Čime to mažeš? Nemaš vjera, kaže mi chat GPT da namažem plafon Fasadexu. A meni nije bilo teško, bože moj, imam ga cijelu bročinu viška. Kaže da Fasadex diše, da je najbolji za plafon. Kako to plafon baš izgleda prilično dobro. Samo će biti koordinacija. Bolje da je bijelo, više će svijetla biti.
to je to. Najeba smo. Ostanite uz video. A ja da moji... Pa.